nije došlo do ovog zamrzavanja da bi cijene ovih nekoliko varijanti goriva porasle 20 lipa. Ovom uredbom koju smo donijeli jasno prije svega šaljemo poruku hrvatskoj javnosti, odnosno našim građankama i građanima, da ćemo u istom smjeru djelovati i u slučaju drugih energenata, dakle tu prije svega mislim na struju, na električnu energiju, odnosno na plin. Vjerujemo da će naredni tjedni donijeti smirivanje cijena na tržištu nafte, odnosno naftnih derivata, to je ono čemu se nadamo. Ova uredba, kao što ste vidjeli u njezinom sadržaju, traje 30 dana, nakon toga ćemo po potrebi ponovno reagirati. Zašto je Hrvatska ima najskuplje gorivo u okruženju? Mislim tu na Sloveniju, Mađarsku, Srbiju, Crnu Goru, BiH. Struktura cijene goriva, kao što znate, je već dugo poznata, u konačnici ona se nije mijenjala već godinama, koliko se ne varam. Zadnji put se u trošarine interveniralo prije nekih 7-8 godina, prije vlade gospodina Plenkovića, možda griješim, ali čini mi se da je ministar Marić u jednom trenutku tu informaciju dao na jednom od naših sastanaka. Dakle, cijena goriva kod nas, osim osnovne cijene, opterećene i trošarinama, odnosno porezom dodanu vrijednost, i jedan i drugi, odnosno jedan i drugi izdatak u okviru cijene goriva troše se namjenski, kao što znate, od izgradnje autocesta, odnosno sanacije cesta, preko konačnici isplata čitavog niza davanja državnog proračuna. Porez na dodanu vrijednost najizdašniji je prihod državnog proračuna, dominantan porezni prihod i u tom kontekstu služi za financiranje čitavog niza prava od mirovina preko čitavog niza drugih.